Di si? Čeka, čeka, čeka. Ajde, gle, gle, tu je. Tu je, stoj. Bravo. Još? Bravo. Još? Gle. Hop. Aj, aj, smatanko. Aj, traži. Popravni, aj, popravni. Čekaj, čekaj, čekaj. Lako. Sjedni, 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 sjedni. Čekaj, aj, sjedni. Sjedni, mačak. Halo, halo, znaš sjest. I, i, hoćeš se pokazati kako sjediš? Aj, neću se, a to znaš prije. E, hodajte malo. Idemo! Ajde, idemo! Uzno, na hodat čovječe, znam, sje sam, neću pokazati. Evo, gledaj, gledaj, ima još. Malo ga poraj. Veliki. Golemi.